Osjećate kao velike manipulacije, zašto bi se osjećali? Pa vi bi sad htjeli otkriti što ću ja u kampanji. Ja ne mogu čitati misli, ali takav dojam stječem. Ok, gospodin Milanović, hvala vam puno. Niste ljutili? Ja, zašto? Vi ste šesti premijer kojeg sam pratio i ispratit ću. Svi odlazi samo i ostali. Gotovo da je tako. Moćmo. Mislim, Bagu je bio dovoljenje ključnih novinarskih vrijednosti i sam tim institucija hrvatskog novinarstva koji je brend Nove TV. Njegovo ime i sama pojava na televizijskim ekranima bila je sinonim za pravdu, poštenje, vjerodostojnost i istinu. Mislim da je bio iznimno dobar. Mislava sam poznavao 25 godina. Bio sam tek počeo raditi na HRT-u u Zagrebačkoj panorami, on je već bio tabloidni novinar, prekaljeni novinarski as. Išao sam na jedno od prvih snimanja kad je ušao u televizijski kombi i odmah sam počeo pričati kao da se znamo 1000 godina, ponudio savjete, pomoć, svoj broj. Bilo je to prijateljstvo na prvu. To je bio on. Bio je već prava televizijska institucija, novinarski bat, to će i ostati. Dugo će još proći vremena, ako se iko pojavi, koji je približan Mislavu Bagi. And now the end is near, and so I face the final curtain. Znatiželjan, zainteresiran, novinar koji sve vidi, sve kuži, ima kliker, brzo povezuje, ali uvijek mu se nekog žuri. A mi znamo da iste te površine, mnogi od vas ovdje to znaju, je bila jedna dobra, nježna, poštena duša. Nikada se Bagu nije dao duboko uvlačiti u te priče, niti u drame. Te spike su mu zapravo bile naporne. Ali on je uvijek bio tu kad je trebalo pomoći. Dirljivo pažljiv prema svim tim našim klinicima i spreman dojuriti kad god zatreba. Mama, zašto u frižideru imamo 30 paketića pršuta i pancete? A dofurao je Bagu jer zna da volite. Začarati, pošaro sam je.